Jug Okinave je pakleni krajolik strmih litica, koraljnih brda i tisuća špilja. Ovdje razlika između borca i civila potpuno nestaje. Japanska vojska, sada desorganizirana, gladna i bez nade, bori se s žestinom koja graniči s ludošću. Carska propaganda uvjerila je vojnike i civile da je predaja nezamisliva. Rečeno im je da će ih Amerikanci mučiti, silovati i masakrirati. Za okinavske civile to je apokalipsa. Vlastiti vojnici ih tjeraju iz špilja kako bi napravili mjesta za borce. Koriste ih kao ljudske štitove i, u konačnoj tragediji, naređuje im se da počine samoubojstvo prije nego što budu okaljani zarobljavanjem. Japanski vojnici dijele granate obiteljima. Jedna za obitelj, jedna za cara. Na liticama Mabuni počinju masovna samoubojstva. Majke, uvjerene da spašavaju svoju djecu od gore sudbine, bacaju ih u ocean prije nego što i same skoče.